vode. U školu me jutros vode. Tamo će me vas dan tući. Živti neću doći kući. Bogom jaginje svilorno. Čoban ti je poginuo. S Bogom kravo. Mliječna spravo. Odnio je šalo djavo. Pozdravi mi drago tele. Poginut ću danas vele. Posljednje ti šaljem s Bogom, osvijeti me tvrdim rogom. S Bogom konju ritajući, nastradat ću čitajući. Naprijed mi duša zebe, više neću jahat tebe. Daj pomozi stradalniku, bježat ćemo čak u liku.